Estou com as santas abertas na ducha. Isso não é trabalho de amor. E diz as luzes da tempestade. Ja u ruci koji to dam, ja nisam to planirao.
Dobro, nema veze. Danas je tema naša je obraćenje i novi savez Boga. Obraćenje je uvijek najveći izazov koji pred nama stoji u ozmanskom životu. To je veći izazov od poučenja, to je veći izazov od znanja, to je veći izazov od stjecanja darova i moći. To je veći izazov, ne znam, od bilo čega što možemo postići ovdje, što možemo usvojiti nekako. I zapravo sve što god imamo, što god naučimo, što god doživimo, bez obraćenja ništa ne vrijedi. Čak mogu imati darove da izgodim zloduhe ili ne znam, ja uskrisujem mrtve, ako se nisam obratio, to ništa ne vrijedi. Mogu znati teologiju, mogu imati nekakve talente, mogu imati ne znam kako znanje, mogu biti profesor ne znam gdje, mogu biti čak možda i karizmatik koji drži duhovne obnove i možda ljude ipak dovoljno, ali ako se nisam ja obratio, sve to ništa ne vrijedi, ako se ja nisam obratio. Jer je pitanje koji su da motivi, jer ako se nisam obratio, to znači da Boga ne ljubim. Ako Boga ne ljubim, što god da je motiv onome što ja radim, ne vrijedi. Može biti to moj egoizam, može biti moja častoklepe, može biti moja oholost, može biti jednostavno moja želja za popularnošću, može biti koliko god toga hoće. Ali ako sam se obratio, onda sam spoznao ljubav, onda ljubim i onda činim iz ljubavi. To je obraćan čovjek. Onda sam Božji zakon zavolio, više nego bilo koji drugi principi, za njim idem. Zašto? Jer nadam da je Božji zakon ljubav. Ako sam se obratio, onda je moj život postao zakon ljubavi. A onda sam sličan Kristu, a onda sam Božji, a onda sam novi čovjek, a onda sam slava Božja u svijetu. Dakle, obraćenje je nešto što, je, što se mora dogoditi i zapravo to je jedino pravo pitanje koje se moram pitati i za sebe i o kojem moramo pitati kad mislimo o drugima. Ja netko ne volim koji pitaju kako ti je zdravlje, baš ne volim to. Ne znam zašto to ne volim, ali još bi mi neugodnije bilo da je pitati jesi se obratio. Ali bi to bilo važno. Jesam kako mi je zdravlje, to čak nije važno, ali ovo bi me prožel jesi li se obratio. Često pitamo svašta okolo kako ti napreduje kuća, kako ti fakultet, kako ti posao, kako ti karijera, kako ti studij, kako ti zdravlje. Evo to jako puno brinemo, a zapravo je bilo najvažnije pitanje bilo kako ti duša, kako ti obraće. Samo što to, vjerojatno bi ljudi baš od toga najviše zazirali, ali to je jedino važno. No, ako nas drugi to ne pitaju, i ako ne volimo da nas drugi to pitaju, ja se moram pitati, jesam li se obratio? I naravno, to se uvijek pitam, uvijek se pitam. Se to ne pitam, ko zna gdje bih otišao, kako bi završilo to. A uvijek je odgovor ovako, koji ja sam dajem, nikada nije potpuno postigo. Uvijek ima nešto gdje nisam. To je dakle normalno. Dakle, danas je Dodamir govorio, dakle, najprije govori što znači, što je čovjek koji se nije obratio, tko je to? Naime, čovjek je stvoren zato da Boga hvali i slavi, stvoren je da upozna Boga, da ako spasa svoju dušu, dođe u vječnost. Zapravo, na ovom svijetu, u ovom životu, ozemaljski život služi zato da upoznam ljubav Božju, da shvatim što je najbitnije, da to izaberem i da idem za njim. A onda kad dođem na nebo, onda druga svrha života, koja je svrha života vječnoga, to je ono zašto me Bog stvorio. Nije me Bog stvorio da se obratim. Jer kad je stvarao Adama, nije mu trebalo obraćenje. A zašto je Adama stvorio? Da ga hvali i slavi. I da, zašto? Jer ako hvališ i slaviš Boga, ti si sjedinjen Boga. Onda je sve Božje tvoje. Slavljenje je način, zašto je slavljenje važno? Dakle, zašto će ta
vještina dana čovjeku. Zašto mi se to možemo reći? Da životinje nestale. Kad jedan lav ulovi srnu, onda drugim lavima samo važno, ne samo antilopu, lavi srnu jer nema srna dole, dakle ulovi antilopu, što je drugim lavima važno? Niko neće aplaudirati, kako si je ti ulovi, lavi to ne znaju, lavi je samo važno, srni najedu, da oni dobiju svoj komad. I kad pojedu antilopu, ne pričaju više o tome. Što su pojeli, pojeli. Dakle, lavovi ne ulaze u misteriju događaja, ne vraćaju se u prošlost, ne kontempliraju to, ne žive to što je bilo, bilo kako lavovi, tako druge životinje. Ali čovjek ima jednu moć, moć kojom se sjedinjuje sa onim što je dobro kod drugoga. Recimo, meni je zanimljivo, ono kad je bila hrvatska reprezentacija, kad je došla, ja sam da bio u Kanadi, kad je došla na trg na Jelačić plac i koliko je stotina tisuća došlo da to slavi. Zašto to slavi? I zašto to slavi? Zašto to slavi? Zato što tako postaje to naša pobjeda. Zašto inače gledamo utakmice? Zato što to postaje naša pobjeda. Zašto idemo u svatbu? Zato što to postaje moj pir. Zašto idemo na nekakve promocije? Zato što to postaje moje. Zašto obilježavamo Oluju? Zato što se ponovno vraćamo u pobjedu. Zašto se Židovi vraćaju u to kad ih je ono nedavno, prije nekoliko tisuća godina, Jahve preveo preko Crvenog mora. Kad je to bilo? Niko ne zna kako se uopće znaju ovu trojicu kako se zvali. Dugo više nikoga ni ne zna što se vraćaju. Ali vraćajući se u to sjećanje, u taj događaj koji se zbio, onda Židovi ga i sad ponos buja zbog toga. Kako se može Crveno more, kako je Jahve strokoštao naše neprijatelje i opet njihov uzima adrenalin. A s druge strane, zašto, znači ja malo politiku dotaknuti, ali ne zbog politike, s druge strane, zašto se u Hrvatskoj ne događa to da se tako časte i slave naše pobjede. Zašto? Zato što bi na Hrvat bio preponosan, zato što bi Hrvat to bio presvjestan, zato što bi Hrvat bio preodgovoran, preangažiran, onda ne bi mogli Hrvatsku raditi u svašta što joj radimo i tako dalje. Zato je, dakle, važno kompromitirati naše pobjede, to stalno rade. A Kriškovo slavljenje je važno. Čak ne pritaj prepozna, budeš li ti vrlo slavio tu svoju Hrvatsku, postaćeš ti previše goropadan, previše ponosan, previše samovjeren, previše motiviran, previše revan, previše odgovoran, onda mi nećemo ono što bi mi htjeli. Dakle, ključ je u slavljenju. I zato, dakle, čovjek, dakle, u istinu, kad nečiju pobjedu, steća se pobjedom, poisto vječeš, ti kažeš, pobjedili smo. Pobjedili smo koje je četvrtfinalu Brazilce u Kataru. Pobjedili, gdje smo pobjedili, gdje si ti bio tada? Bio si u Zagrebu, na kauču ili ne znam, u kafiću, ali kažeš pobjedili smo. I sjećaš se toga kako smo, kako li ovako izbranio, ne pojma kako je dao Bog. Dakle, vidiš to slavljenjem, ti se poistovjećaš što postaje tvoje, tvoje. I ti ne praviš razliku među sebe i drugih i svih nas koji smo u tome. I čak onaj koji je pobjedio, on želi podijeliti s tobom pobjedu. On zapravo zato igra da podijeli s tobom pobjedu. I on donosi tu pobjedu da postoje pobjeda svih nas. Čovjek je zato stvoren da sve Božje pobjede budu njegove. Ti si zato stvoren da sve Božje pobjede budu tvoje. Ti si zato stvoren da sve Božje ljepote budu tvoje. Kako? Tako što bi to tvoj Bog. Da gledaj šta Bog moj radi. Gledaj šta Bog moj ima. Gledaj šta Bog moj čini. I doista neće biti razlike u tom smislu. Nećeš znati skoro razliku. I zato Isus i molim da svi budemo jedno. Da svi budemo jedno. Doista, na taj način mi postajemo jedno. I to je ono zašto smo mi stvoreni. Dakle, to je ta Božja nesebična ljubav. Zato je zapravo
Isus Bog nama sve daje, sve svoje daje, kao što otac ne može nego sve dati svojom djetetu. Tako i Bog nama sve daje, pa i svoje božanstvo. Zato mi uslavljajući Božje božanstvo, to postaje moje božanstvo. Ali to mogu samo ako sam ponizan. To samo mogu ako ljubim, to samo mogu ako nema ega, to samo mogu ako nema ljubomore, to samo mogu, ono kao što je Dalton nam je govorio, ako mi nema nikakvih čežnji želja za nečim što je negativno, ako sam skroz pročišćen, ljudi, dakle, tako u tom slavljenju mene uzima, dakle, zato sam stvoren. To je zašto sam ja stvoren. A onda se dogodio grijeh, do najbolje to spomenuo, grijeh koji nama dakle, želja se oduševiti za svijet, za materijalno, za svjetovno, za prolazno. I u doma meni nudi neke nove zapovjede. On bi otkriva neke nove planove. Gle što bi ti mogao? Ovo ti je krasno. Ovo ti je krasno. Kradiš. Priskrbi, dakle, čezni zatim da imaš jako tu, da se obogataš. Čezni zatim da ljudi, gledaj kako je lijepo kad te ljudi slave. Da budeš najslavniji u svom selu, u svom gradu. Da ti je plodira, o tebi lijepo priča. Gledaj kako je važno da ti pogledeš druge. Kad se priča kako si ti najbolji. Gledaj kako je važno kad se ti da bi najljepši, kad se ljudi zgledio, kad se druge pobjedio. Dakle, udoševljavate za ono što nisu ideali Božji. Potom udoševljavate za užitak. Gledaj kako je lijepo uživati u ovome ili onome, u ovom svijetu. Kako je lijepo najdanatac, kako je lijepo nagomilati novaca i ne znam ja, materijalnog bogatstva, da imaš za sebe. Sveti Ignacije kaže da svi grijesi dolaze najprije od želje za bogatstvo. I dakle, na taj način, a kako ćeš to postići? Tako da onda zapravo ugasiš u sebi ljubav prema drugome. Da ugasiš u sebi susjećanje za druge. Da zatvoriš oči za druge. Da ubiješ u sebi ljubav prema drugome. I postane počeš ljubiti samo sebe. Dakle, to je ideal svijeta. Onda ti otkriva kako je lijepo sada u trenutku. On je uvijek fokusiran na sada. Duh nas uvijek usmjerava na vječnost, na budućnost. Ovaj nas usmjerava na sada. To se vidi tamo Ezav i Jakov. Ezav je bio usmjeren na sada, a Jakov na budućnost. I da Ezav ne vidi budućnost, on daje svoju budućnost za zdjelu leći ili bio gladan. I dakle, tako i nama vrag zatvara nam oči za budućnost i usmjerava nas na sada, sada. Sad se mogu, sad se napuštim, sad će mi biti lijepo, sad se napijem, pusti sutra, sad se nadrogiram. I on u meni raspiruje takvu želju za ovo sada, za magljenje sve budućnosti, pa to ću vam kasnije riješiti. Dakle, zatrujem se tako opredeljujući se za grijeh. Grijeh u nama ubija dakle, posvetnu milost, u meni ubija savjest, u meni ubija volju, u meni ubija osjećaj za istinu, za pravdu. Ja se zaljubujem u svjetske ideale. I on je postavio nešto za čim ja stalno čeznem, o čem ja stalno razmišljam. I tako je opio tim svijetom, dakle u moje misli ulaze slike, obećanja, nerealna, neistinita obećanja toga kakav život može biti, što je život, kakav život treba biti. I to vidimo naravno, jako vidimo to puno kod mladih. A to kakvi su mladi, o čemu sanjaju, to znači kakvi smo, to govori o tome kakvi smo mi. Ono o čemu mladi sanjaju, to zapravo i mi o tom sanjamo, zato oni tako i sanjaju itd. I onda kad vidimo o čemu mladi sanjaju, u stvari vidimo koliko su zatrovani, koliko je dakle evanđelje daleko, koliko čovjek se udalio od onog što je Božje. A naravno, dakle, onda, dakle to je onaj najpoznatija prispodoba iz Svetoga pisma, to je onaj razmetni sin, živi kod kuće, živi kod oca svojega, ima sve. Ali u njegovo srce, u njegove misli ulazi da drugi, ulaze nekakvi drugi ideali, on sanja o nekim drugim planovima, o nekim drugim programima u životu i on više ne čuje oca. On više ne vidi kako je mu dobro, ne vidi kako mu je lijepo. Opijen tim slikama, on zapravo zatvara se iza oca i odlučuje se ići u taj svijet. Dakle, to smo mi, to smo svi, manje više to smo svi mi. Dakle, to istočni grijeh je već, po istočnom grijehu nas ulaze već te sklonosti, po istočnom grijehu mi već nismo skloni Bogu,
i Božje zapovjedimo, pisušom grijehu mi smo već egoistični. Dijete malo, za pola godine već se postaje, vidiš kako zna biti agresivno i ljubomorno, i godinu dana, dvije godine. Ovdje mi koji se bavite mami, pogotovo to znaju bolje, a pogotovo još više oni koji se bave pedagogijom, otkud to njema? Dakle, istočni grijeh, njega, već je on zagranjen tim egom, i već je nekako on po nekoj intuiciji osjeća da bi zapravo, da je to njegova radost, da je to njegova sreća u tome, da on sebe afirmira nas drugih i tako dalje, komplicirano, i to je puno psihologije. No, dakle, onda otkriva se ipak, otkriva se da taj svijet ne obeća, da taj svijet ne ispunja obećanja. Svi mi to znamo jako dobro, svi smo to iskusili. No, pitanje je samo koliko ja nakon nekog vremena sam spreman i sposoban to pogledati istinu u oči i otvoriti sebi pitanje, pitanje povratka vjeri i religijoznom životu, povratka Kristu, povratka crkvi itd. Ali onog časa, kad ja to odlučim, kad se dogodi ono što se dogodilo kod radnog sina, kad postane hrabar i iskren, pogledati istinito u svoj život i sagledati i priznati kako mi stanju i što je doista do sada, što je njemu tako, a takav život donio. I koliko god to pitanje postavi, koliko god išao s ovim svijetom, koliko god se čak ostvarili planovi, svatko može priznati u stvari i svatko će priznati iskreno da ga nije ovaj svijet ispunio, da njegovo srce ovaj svijet nije ispunio, da radost nisu bili ni novci, da mu radost na koncu nije donijelo bogatstvo, da mu radost nije donijela karijera, da mu radost nisu donijeli titule i priznanja. Sportaši koji doživljavaju slavu u svijetu često nakon karijere padaju u velike depresije. Čak se onda znaju dodati alkoholu, čak i drogi i tako dalje. I drugi koji su bili uspješni u nečemu. Onog časa kad čovjek spreman otvoriti svoje srce, uvijek svatko, ma kako god staleža bio, ma kako uspio u zemaljskim ambicijama i izazovima koji pred njim stoji, svatko tko je iskren, priznaće da ga zemaljske stvari ne čine sretne. Pitanje je samo, jesam li spreman na novu opciju ili jednostavno zbog svog nekakvog ega, svog ponosa i svijeta, jesam li hrabar dovoljno, dakle odmaknu se od toga, ili zbog svijeta još uvijek ću robovati tom svijetu. Vrlo često se događa da sam nesretan u onome što imam, ali svijet mi zavidi. Zato što mi svijet zavidi, ja ću nastaviti dalje truditi se oko onoga zbog čeg mi zavidi, samo zato jer mi zavidi, a zapravo mi sam nisam u tome sretan. Sjetam se jednog filma, nisam neki baš tip od filmova, ali jednog se filma često mi to zazvoli. Film se zove Monte Cristo, sad jedan lik je preuzeo tuđi identitet i obogatio se i uzeo i njegovu ženu i imovinu i što ja znam, da se sjećate toga filma, ne znam lika, kako se zovu likovi. Međutim, taj pravi Monte Cristo, taj pravi grof čija je to baština i imovina i žena bila, ipak je preživio nekakav zatvor koji on njemu namjestio, vraća se, uzima nekakav novi identitet i afirmira se u svijetu, nalaze nekako blago, skrivno i tako dalje, vraća se i uspijeva ponovno afirmira se u društvu i preutima ono što je bilo njegovo. I u jednom dvoboju pobjeđuje tog negativca i ovaj negativac se bježi i sad nema ništa, ali spasio živu glavu. I na jedan put tako bježeći, zaustavlja se nasred polja na konju i vraća se, ponovno se vraća u boj. A izgubit će, nije jači. Uzima puno novac, kaže, ne mogu živjeti u svijetu, pazi, ne mogu živjeti u svijetu u kojem ti imaš sve, a ja nemam ništa. I ponovno uzima mač i poginuće i pogiba. Zašto nije mogao? Dakle, nije mogao prihvatiti poniženje. Imao je život pred sobom. Imao je talente, imao je snage, imao je ruke, noge, mogao raditi, ali nije mogao prihvatiti poniženje. Često smo takvi robovi svijeta,
Dakle, svijet nama često postane Bog. Postoji Bog na nebesima, a postoji Bog u svijetu. I Bog svijeta dežura, bdije nad nama da ne bi izabrali ono što će u našeg srca. Sjećam da se ja obraćao, koliko sam bio sramežljiv u tom traženju Boga. Skrivao sam da tražim Boga, jer sam imao, dakle, štitio sam te svoje pozicije u svijetu koji su ništa nisu vrijedile. Ali evo nisam mogao to priznati. I dakle, to je sigurno bilo kod Radonog sina. I u jednom času kad se slama njegov ponos, kad se slama na koncu posve ponos Radonog sina, on postaje objektivan i spreman priznati svoj status. A kad priznaje svoj status, onda mu se otkriva perspektiva. Priznaj svoj status, gledi sam ja zbog svoje ludosti. I shvaća da je kod oca bolje i nema više tog ludog ponosa. Izgubio ga je i odlučuje poniziti se i tražiti tamo gdje je moguće živjeti. Dođe u ocu. I dođe tako, tako se dakle događa. I to je obraćanje. Dakle, šta je obraćanje? Obraćanje je u stvari prezir prema životu u grijehu, shvaćajući da je on propast, shvaćajući da on nema perspektive, shvaćajući da je to gubitak radosti, shvaćajući da, da to nije život uopće. A s druge strane, postoji netko tko život vodi. Možda čak u času nekakvog promišljanja često se dogodi da čovjek još ne vjeruje Bogu, ali je, a ovaj svijet je toliko prezreo da nema što izgubiti. Sjeća se jednog mojeg prijatelja koji je bio branitelj, maloljetni branitelj, i bio dakle, u ratu i rat ga je taj iscrpio i nije, dakle, naravno često, kao i uvijek, nas to pomalo i razočara i tako dalje. I njemu se svijet rušio i prijatelji su ga nagovarali da pokuša s vjerom, da pokuša s Bogom, da pokuša se u kritičkim životu. A odgoj je kršćanski, hercegovački obitelj u Slavoniji, i on jednom bio na jednoj misiji i kaže on ovako: Bože, evo sad ću se ispovjediti i pričestiti se. Ako je to to, bit ću tvoj. A ne bude li to sad, nikad mi više biti nećeš. Evo, to je nego, to je kaj, i 100% bi tako, dat ću mu šansu, ja mu ne vjerujem, ali dat ću mu šansu. On se ispovjedi, stane u ured, pričesti se i takva ga milost preplavi. Počinje nakon toga intenzivno puno moliti, čita sveto pismo, sve mu se mijenja, obraća se, ljuta da je uvijek, dakle, živi u vjeri, sakramentalno. Dakle, nije vjerovalo Bogu, ali zapravo nije možete izgubiti, daj Bogu šansu. Dakle, zato je, uistinu, obraćanje, evo, dakle, jedan novi odnos prema svijetu. Dakle, zato se zove obraćanje. Dakle, okrećem se od svijetu, obrćem se, pravim jedan obrat, okrećem se od svijeta, od onog svjetovnog i idem u jednom drugom smjeru, to je smjer vjere. I onda, dakle, to obraćanje ima svoje faze. Ali važno da ovdje prepoznati uistinu kako se da promijenja i odnos onda i prema zapovijedi, obraćanje, zapravo znači promjena načela u mojemu životu, promjena ideala u mojemu životu, promjena prakse u mojemu životu, promjena načina života, promjena odnosa prema ljudima, prema sebi, prema svijetu, prema Bogu, promjena odnosa prema prolaznom i prema vječnom. Dakle, se mijenjaju se postavke, mijenjaju se načela, mijenjaju se odnosi, mijenjaju se uvjerenja i zapravo na taj način moj život postaje život kojim sada upravlja Bog. To sam upravljao ja, a sad upravlja Bog. Naravno, to je obraćanje, ipak nije samo ljudsko djelo. To nije pitanje samo ljudske snage i sile, nego je to Božje djelo. Naime, moguće je da čovjek pokuša nekako svojim silama promijeniti život. To nije obraćanje. Čovjek može na mišiće, rekao bih, urediti svoj život, asketski živjeti, ne znam, spartanski živjeti, odreći se alkohola,
odrese droge, čisto iz praktičnih razloga jer vidim da to nije dobro, odrese dečarina ili puno hrane ili ne znam ja. Može to biti, dakle, jedna askeza da čovjek uredi svoj život, ali zapravo ako je to samo u njegovoj sili i snazi, i ako to ne mijenja njegov odnos prema Bogu, to nije obraćanje. I ako u toj život nije zakotila milost Božja, to nije obraćanje. To su još uvijek ljudske snage. I možemo reći da imamo vrlo puno religioznih ljudi koji se nisu obratili. Sjećam se kad je bilo vrijeme, kad je Ivančić, kad je pomalo krenuo karizmanski pokut u Hrvatskoj, i kad su krenula neka obraćenja masovna mladih, onda je često nekim tradicionalnim vjernicima to jako smetalo. Sad se imam obraćati, ja sam vjernik. Ja sam uvijek išao k misiji. Jesu li bili pravi? Dakle, to se može prepoznati po tome je li njihov život zahvatila Božja milost. Je li imaju li iskustvo da ih milost Božja zahvaća? Može biti da oni od djetinjstva to imaju. Mala Terezija se obratila. Ne znamo kada, ne možemo bar poznati. Nije to rekao radikalno obraćanje kao razmetni sin ili pa mogu bi sebe to staviti, ili ne znam, Don Ivan Filipović, ili Sveti Pavao, ili Sveti Ignacije, ili Sveti Franja. Ona je od početka bila svetelija, ili kao Blaženi Karlo Akutis i tako dalje. Ali ipak, dakle, ako je njihov život ušla milost Božja, to je promjena. Ona možda nije ostala neki, sigurno je imala neki teški grijeh, ali zahvatila je, u jednom času je ona izabrala Boga i doživjela Božju milost, i to je, dakle, Božja milost ušla u njezin život i Božja milost stala izlijevati kroz njezin život. To je obraćanje. Zato, dakle, treba razlikovati čovjeka koji živi asketski, živi principijalno, živi disciplinirano, a zapravo može u njegovom srcu mogu duboko biti ukorijenjena neka nekršćanska načela. Recimo, mržnja prema nekome. Osvetoljubivost, ogovaranje, tako da. Može biti tako, jako puno čak teških grijeha, može biti vrlo disciplinirano. Obraćanje, dakle, nije samo disciplina. Obraćanje nije samo prezijanje lošeg i negativnog. Nego obraćanje je intervencija Božija u ljudskom srcu. Obraćanje je, dakle, onaj čas kad Bog uzima tvoj život, u njega ulazi, izljeva svoje milosti u tebe i mijenja tvoje srce. Obraćanje, dakle, nije samo promjena obrazaca ponašanja, nego promjena srca. To je spoznanje koje zahvaća tvoje srce i s tobom da doživljavaš. Onda upravo doživljaš ono, o čemu je Damir govorio, svijest i osjećaj ljubljenosti te tako ispunja. Zapravo da to više nije nešto što je samo izvana zapomnjet, nego iznutra. Obraćanje, kad zaklada tvoje srce, ta milost Božja, onda tebi riječ Božja postane draga, molitva to postane draga. Onda ti riječ postane brza. Dakle, to nije nešto što bi čega ti samo odričeš, nego ti postaje mrzak. I u tome se događa kajanje, žaljenje, duboko žaljenje i kajanje zbog grijeha. Zato nema obraćenika, nema obraćanja ako to ne prati kajanje i žaljenje zbog grijeha. Dakle, to je uistinu kroz to doživljava se jedna preobrazna odnosa, jedno, kako bih, preporađanje, događa se novo rađanje, novi, i doista tako postaje novi čovjek. Dakle, evo, probamo proviti nekako, pretvoditi neke korake. Ponajprije, dakle, čovjek uviđa svijet tako kakav jest, ne može mene ispuniti. Nije to ono što me zadovoljava. Nezadovoljan sam s onim što mi svijet budi. Ili što više, očajan sam zbog onoga što mi svijet budi. To je katastrofa. Sjećam se svojega obraćanja. Meni je svijet postao katastrofa.
to me dotoga me dovelo milost Božja koja mi provela kroz to da sam izgubio vjeru u Boga. I onda mi se pokazao, kazao mi se, pakao. Boga nema. Što sam imao? Pakao. Boga nema. Sve će proći. Boga nema. Pravda nikad neće biti nagrađena. Boga nema. Svi ćemo istati. Boga nema. Kazna nikad neće biti sankcionirana. Katastrofa. To je čak jedna od najtežih stvari koje sam bih morao prihvatiti kako ga ne bi bilo. Komunisti koji su progonili, ubijali, ubili moje stričeve i progonili moga oca, zamisli, nikad za to neće odgovarati. Pa kada ja nam tako želio prihvatiti? Ili dobri ljudi nikad neće biti nagrađeni. To bi isto bilo žao, ali malo manje. Mi se bilo žao što ovi neće biti kažnjeni. Ja bih zapravo živio zato da spisam kad bi Boga bilo. Kad bi Bog postao, on bi kaznio zločince, ja, a ja bi to gledao. Neka ime ne kazne, ali da ja gledam kako kažnjava zločince. Pa to bi se patilo čekati milijun godina. Toga nema. Nikad neću spoznati, dakle, nikad neću spoznati tajne što je bilo u povijesti i što će biti u budućnosti. Katastrofa i tako dalje. Dakle, zgadio mi se taj svijet. Zgadio. Drugo, priznajem nemoć. Nemoćan sam. Priznajem poraz. Nema obraćanika koji nije priznao poraz. Kogod nije priznao poraz i nemoć, sigurno se nije ni obratio na poraz. Priznati svoje granice, priznati svoje limite, priznati to da ne znaš upravo svojim životom, priznati da nemaš znanja, priznati da nemaš mudrosti, priznati zapravo da ti treba netko, neki heroj. Priznati da si jadnik koji ti treba izvući. Tko nije do toga došao, nije se obratio. A ako je takav ovdje, super čujte, što će biti kad se obrati takav još? Dakle, to je često, to je stalna je to borba, to si ja tu priznaš, onda se posle malo predomisliš i tako opet hoćeš samo svojim rukama, ali zapravo je to u stvari. Na taj način dolazimo do pravog odnosa kako bi bio i zamišljen. Čovjek je stvorenje, a ne stvoritelj. Čovjek je biće koju treba pomoć. Čovjek je biće koju treba milost. Kako sam ja nastao? Kako sam ja došao na ovaj svijet? Po milosti. Ne po zaslugama. Kako je bilo tko došao na ovaj svijet? Po milosti. Ne po zaslugama. Kako si dobio vid? Jesi li negdje odradio nekom rudniku crčio pa si dobio vid, zaradio si vid? A ne, dobio si vid. Kako si dobio sluh? Kako si dobio talent? Kako si dobio uopće da ti funkcioniraju organi i tako dalje? Kako si to dobio? Sve si dobio besplatno. Kako si dobio to da si u katoličkoj crkvi uopće? Kako si dobio to da si upoznao Boga? Pa i to bila milost. Kako si dobio to da postoje sakramenti i tako dalje? Kako si dobio čaču i batak? Pa milost. Kako si dobio to da si, ne znam, što god bilo, da sad ne nabrajam, da ti si biće milosti. Ne zasluga, nego milosti. I što se sad promijenilo da sad više tebi ne bi trebala milost? Što se promijenilo? Tko ti je to rekao? Tko ti je usadio u srce princip oholosti, da ti nisi netko ko treba prihvatati milost. Tko ti je to usadio? Neko ti je to došlo? Ali to ne to. Sjećam se, kad smo bili u srednjoj školi, ima se jedan prijatelj koji je volio kaubojske romane, stripove. I sjećam se, ja sam isto pomalo meni dao, ali nisam baš toliko bio na to nabren, ali jesam bio. I sjećam se, jedan put je bila neka situacija, u razredu, ja sam nešto pogriješio i svakog puta sam pogriješio. Bilo mi žao i ja sam došao i pričao sam se tom nekom, ne znam li bila djevojka ili mladić, i on to čuo, moj prijatelj Branko, posle mene kaže, Ike, dok hvode se nikada nije ispričao. Mene malo upratilo, znaš kakav sam ja papa, hvode se nije ispričao, ja se ispričao.
nekako ulazi, ne znaš sam kako se postaviti, misliš da to mora treba biti tvoj princip, da ti nisi mlakno, da ti nisi neki meguša, da ti moraš biti stamen, da tebi ne treba milost, da tebi samo neko treba reći što treba raditi, tako da, zapravo prevara, prevara. Ti si bit će milosti, ti si malo, krhko, nestabilno, nestalno, nemoćno stvorenje. A postoji netko tko te šamara kad god hoće i gdje god stigne. I kad ideš u razred, sjeća se, znaš što Hrvce govori, obitelji su uvijek imale ovako, većinom puno djece, i onda djeca su se morala malo probijati kroz svijet, a mi smo bili pomalo agresivna sredina, i uvijek je bila nekakvi tuča u razredu, i kad je neko jači od tebe, onda to malo mlati, jer uvijek ima neko koji je jači. A onda uvijek je bilo zanimljivo, a to bi znali starija braća i stričevi i ne znam, kumovi, onda bi rekli, ne bude ti to mlati, ako ti ko bude dirao, reci meni. Ako ti imaš nekoga kome ćeš reći, ti si riješio problem. Dakle, ništa nije promijenilo, isto je i sada, isto je i sada. Ja idem u razred, idem u školu, idem kroz život i uvijek ima netko kome može tlačiti koliko god hoće. Nema takvog jakog frajera, ni branitelja, ni domoljuba, ni popa, ni biskupa, nema takvog jakog frajera koji mu ne treba netko koji će ga štititi i kome će reći koga budete neko tukao. Tko je taj jaki? Tko je taj jaki? Tko je taj koji je jači od čovjeka? Dakle, to je knjez ovog svijeta koji je prevario Adama i Evu. Prevario ih je kad su bili u posebnoj milosti, kad i grijeh nije bio ranio, kad i grijeh nije bio učinio nemoćali njihovu i mudrost, i volju, i slobodu. A kad ih je grijeh ranio, oni su, dakle, svaki grijeh nam pomalo oduzima slobodu. Grijeh robuje moje srce. Grijeh robuje moje srce. Grijeh robuje moju volju. Grijeh robljuje moju mudrost, moje razumijevanje. Iako je mogao svladati Adama i Evu, koliko lakše može svladati mene. On me može nekada zavoditi, može me strašiti, može mi prijetiti, može me ugnjetavati, može me maltretirati do mile volje. Ako me nitko ne čuva. Jer do duše imam anđele čuvare koji me čuvaju, koji su mi poslani u ovoj svijet. Međutim, oni ispadaju iz igre. Kako ispadaju iz igre? Tako što ih ja izbacim. Anđeli ispadaju iz igre jer ja neću da ne vode. Isus ispada iz igre jer ja neću da ne vode. Sveće koje me zagovaraju na nebesima i duše u čistilištu ispadaju iz igre jer ja neću. Bog opet ne da propadnemo. Jer ipak kad ne izbacim toliko iz igre, a kad bi ga ja skroz izbacio iz igre, skroz, ja to ne mogu nikad napraviti, čovjek na ovom svijetu nikada ne može napraviti apsolutni grijeh. Zato nikada Boga ne izbacio skroz iz igre, ali kad bi ga napravio, kad bi Boga izbacio, kad bi napravio apsolutni grijeh, ja bi odmah bio stroko što se upakao i odmah bi propao. Da me Bog ne čuva, da nas Bog ne čuva, da sad ne čuva, sad. Svijet, ovaj svijet. Te bi vidjeli kojom silnom mržnjom nas mrzi se. To nema tog Auschwitza, nema te Ovčare, nema tog zločina koji se može usporediti s onim što bi tebi sada Satona napravio. Frajerčina, junačina, herojčina. I ako ti ego nije umro, ako ti ponos nije umro, samo je pitanje kad ćeš razbiti nos, po koji put. Zato mudar čovjek dolazi do onoga, priznaje status koji priznaje razmetni sin. Ja sam jedan. Ja sam otok. Ljudi će napravati nadu. Dakle, najveći problem je što netko neće ući napraviti. Kad netko prizna, ja sam gotov. Oni kažu, super. Ovim počinje novi život. Samo naravno, ako to ne blesira.
mi grešnici znamo blefirati, pa iskoristimo. Ja ću plakati, moram da sad dobijem još jedan stimulans, još 50 eura, a onda čao, doktor ne potroši mi i tako dalje. Ali kada on iskreno zove, ja sam gotov, ja sam jedan, moj život se srušio. Tad se otvoraju vrata. Stvara se preduvjet da bankrotiraš. A kad bankrotiraš, kad proglasiš bankrot, što se onda događa? Dokapitalizacija. Kupite da jaka korporacija počne na ovom životu. To je obraćaj. I dakle, kad se tako, kad čovjek to spozna i prihvaća, i kad shvati to, kako je se to namoćan i kako bi te uništio, koliko te mrzi, onda ti istražiš spas. A on postoji. Najsigurnije svega je da spas postoji. I onda mudar čovjek, dakle nije, ne bude baš svaki takav mudar, ali mudar čovjek onda kaže, ok, to će biti sada moj način života. Ja ovo ne mogu, vidim da ja ovu igru ne mogu dovesti do kraja. Opet ću prevariti, opet ću otići u propast, opet ću se probuditi u ego, opet ću trošiti silne energije u to da se dokazujem, da se pravim važan, da gledam svoj status, da budem najbolji, da budem, da mi drugi zavide, opet ću se udati droge, kocki, bludu, alkoholu, čemu bilo, klađenju. I sam spomenuo, sad ću da malo kocki klađenju, to je ovaj hrvatska specifična pošast. Dakle, opet ću se razviti, nemam snage. I onda se, dakle, obraćanje počinje tako da onda Bog doista preuzima tvoj život, ulazi u tvoj život i dobiti se čuda. Ovdje ima nekoliko branitelja, nisam se sjetio onda, a mogao bih pozvati da malo posvjedoče kako je to bilo u njihovom životu, to bi Bog mogao napraviti sutra. Dakle, događa se čudo, ono što je bilo nemoguće, postaje moguće. Svi su te otpisali, svi su rekli gotovi, svi su rekli, nema od njega ništa, a to ništa nije vrijedilo. No kad sam ja rekao, nema od njega ništa, idem na ovu varijantu da vidim što je svirao. Onda na jedan put se promijeni život, procvjeta duša, procvjeta inteligencija, procvjeta dobrota. I otkrije se nešto, i svi su ljudi, što je se dogodilo? Da to moguće, pa ti ne vjeruješ, ma to je opet njegova neka fora, neka njegova finta. Prođe mjesec dana, prođe tri mjeseca, prođe godinu, pa prođe tri godine. Pa kažu, pa je. Ali opet ne vjeruju, pa prođe još i tako dalje. Onda nakon 100 godina povjeruju da se stvarno obratio. Ali kad povjerujemo da se obratio? Kad povjerujemo da se netko obratio? Nekad vidimo da je promijenio disciplinu. Barem ja to. Nemaš nekog na foru, ti možeš promijeniti navike. Možeš ih do kraja istesati. Ja još neću biti fasciniran time, ali kad ću povjerovati da se obratio? Baš onda kad vidim da pružiš milost Božju. A to Bož pruži sam vas iskusio. Da kažem, je. I tu rijetko pogriješim. Sjećam se kad se pričalo kako se Simona, kako se ono zvala prije, obratila. Gotovac. A mi to nije bilo prezime, to nije ono je Samarijanke, nego to bilo valjda udano. I kaže, molim? To je bilo udano, to ne znamo, djevojačko, nije bitno, ta Simona obratila, ali niko ne vjeruje se obratila, ne vjerujem nije. Da bi se čuo jednu priču, ja skužim, je, znate što je milost, je obratila. Ja kažem, zvaću jednom iz Skacu svijetu. To je bilo svježe da svjedoče Skacu. Ma nemoj, ne. Bila ona tamo. Pa kažem, na 100% se obratila. I pozovem ja nju, naravno došla puno svijeta. Plakali su ko bebe kada je pričala svoje iskustvo u milosti. Sjeća se kad bio Dario Kordić, kaže, obratio se Dario Kordić. Opet ne znaš je li to fora, je li to sada naši izvana da dobije neke bodove. Ratni zločinac bio u Hagu, ovo, ja znam da nije ratni zločinac jer sam znao, jer sam bio u Hagu, ovo znam, ali ne znam li se obratio. Probijedio, molio on kurce, to još što ne znači. Ide na misli, to još isto ne znači. Ne psije, to još isto ne znači. Ali kad sam ga sreo,
vidim nadčovještvo i milost. To je ko neka šifra, ko neka lozinka koju uhvatio sam, znaš, ovo ne bi mogao nikako znati da nije u tom to iskusio. Ja kažem, je, obratio se, zove ga u skacu Zagreba, nemoj Ike, ovamo tamo. Došao on kad je pričao svoje iskustvo, vjere, plakali su opet ko bebe, svi redom. I znam da taj čovjek više nikad ne može biti ono što je bio. Čovjek koji doživio milost Božiju, nikad više ne može biti ono što je bio. On se može vratiti u grijehu, ali on nikad više ne može biti ono što je bio. Što više, ni grijega neće. Što više, a to sam i sve iskusio, kad sam se obratio, mene griješni svijet više nije htio. Zašto? Ima jedan način na koji bi me htio griješni svijet. Znate koji je to način? Da zaniječe milost. I može biti na kakav griješni svijet, ali ne možeš zanijekati milost, ma ne možeš čovječe i gotovo. I nema ti mjesta ni u griješnju, jer te ne pretjete, sotona te prezire, jer priznaš milost. Sad ti nema mjesta ni vama, ni tamo. Dakle, ali biti, i onda na koncu ipak prihvatiš živjeti po Kristovu, da Kristo voli tvoj život. I onda otkrivaš novi svijet. Otkrivaš, čuda se događa, srce će se mijenja. I tamo gdje nisi mogao oprostiti na jedan put, tako lako te zbiš. Gdje nisi mogao vjerovati, ne bi tako lako vjeruješ. Nisi mogao razumjeti sve to pismo. Jer se sjećam kad sam ja htio vjerovati, na mišiće i čitam ja sve to pismo, otvorim, probat ću, pa kako vjeruje onaj, kako vjeruje onaj, probat ću, čitam možda, ma ja sam otvorim, sam počin potrebno čitati, samo mi se prikaže lice lažljivog starca koji smišlja priče. I ne mogu dalje. Pa šta ću to? Ne mogu sebi dopustiti da se zadržim kod tih. I nema što, čak i nema što mi ta laganja, nisam ne prema sudlava što mi ta, ali meni se čini da nema što mi ta laganja, ne mogu se praviti. I pa, da sam više puta probao, samo mi dođe mi ta slika, nekako tako mi postaje realistična slika lašća koji smišlja laži. Nema šta to tražiti viš. Ja to ostavim. A onda kad sam se obratio, dolazim kući, otvaram sve to pismo, opet probam sve to pismo. Najput iz njega takva mudrost, nevjerojatno, sve razumije što je to milost. Dakle, obraćanje je doista priznanje. Dakle, obraćanje je milost, ali i dolazak do toga zvuka također je milost. To što je, da je radim da si stvarno postoja, onda mogu reći, i to je bila milost da je iskusio, da je spoznao, da je imao uvide u to, kako je pakao grozan, kako je dakle, svijet grijeha grozan. Dakle, jedan Bog vodi čak i kroz to, provodi nas kroz to. Ali, dakle, ali ta promjena principa je našem životu, on otkriva se. Otkriva se nešto sasvim drugo što čovjek može biti. I onda otkriva se da je zapravo duhovni, otkriva se takav duhovni život koji su stvari jedina radost. Duhovne vrijednosti su jedina radost. Otkriva čovjek u sebi ono što je zapovjed. Temeljna i prva i posljednja zapovjed ljubavi, dakle, otkriva snagu za ljubav. I ljubav mu postane radost. Život za ljubav postane radost. Život iz ljubavi i život za ljubav postaje radost. Dijela ljubavi postaju radost. I naravno, dakle, sad ja pričam o tom, kako su to, dakle, to su temeljna opcija. Dakle, to prvo radikalno obraćanje, dakle, mijenja se temeljna opcija. Međutim, treba znati i to, dakle, obraćanje također nešto što uvijek traje, traje. Ja sam mislio nakon toj temeljne opcije da je sad sa mnom gotovo, ja sam sad to riješio, ja sam sad našao formulu i sad ja mogu sam. I naravno to nije dugo trajalo, dakle, nisam shvaćao dalje. Obraćanje nešto što se stalno događa. Obraćanje je trajni proces. To što se živi na ovom svijetu je dokaz da ti treba obraćanje.
ovo vrijeme koje imam ovdje je dokaz zapravo da trebamo još uvijek rasti u svojoj duhovnosti, u svojoj svijesti. Dakle, to je nešto što se trajno događa, nešto u čemu trajno raste, nešto u čemu, koliko se radi? Dakle, nešto u čemu trajno raste, nešto u čemu se trajno razvija i sad, dakle, to vrijeme u kojem jesam, to vrijeme mog obraćanja je u stvari vrijeme u kojem ja rastem u duhovnosti, rastem u iskustvu, rastem u razumijevanju riječi, rastem u molitvi. To je vrijeme u kojem osobito moleći, dakle, zaslužujem, sudjelujem u djelu spasa. Otkrivam, dakle, ne samo što je istina ili nije istina, nego rastući u svojoj duhovnosti, zapravo rastem i u svom odnosu prema crkvi, rastem u svom odnosu da želim služiti, da želim služiti Kristu i nalazim se u svom odnosu prema Kristu. Rastem u svom odnosu prema crkvi. Dakle, tu uvijek ima za nas puno posla, ali dakle, to je ono što je dakle, nakon osobnog obraćanja, postavljanja grijeha, pred nama stoji taj izazov otkrivati u stvari gdje je moje mjesto u crkvi, što ja mogu činiti u svijetu u mreku i ostati se raspoloživati. Često se događa da, u zadnje vrijeme volim o tome malo više govoriti, često se događa da mi u nekom osobno krepotskom životu uznapredujemo i rastemo u svom duhovnom životu, pa rekao bih onako da nemamo se što puno tu prigovoriti, ali ostajemo nekako na distanci u odnosu prema ljudima i njegovim potrebama i u odnosu prema tome da Bogu služi. Vrlo je puno onih koji žive krepostno, ali nisu hrabri i spremni do kraja svoj život staviti Bogu na raspolaganje da njihov život bude služenje. I zapravo to, rekao bih, to svakako je jedan, možda na jedan način, možda biti to je obraćenički život, ali zapravo srce hoće više. I Bog hoće više, Isus zapovijeda, Isus želi više. I u stvari, on sam onaj koji dolazi do toga da jasno, onaj ko dolazi do toga da sebi hrabro postavi pitanje i postavlja stalno pitanje gdje me Bog treba, samo takav u stvari se nalazi na izvoru punine radosti. Mislim se tako sam se ja obratio, dakle ja sam bio izgubio vjeru, to sam nekome pričao puno puta. Bio sam izgubio vjeru još u osnovnoj školi, čak i u srednjoj školi osobito sam bio u krizi. I kad sam se obratio, bio sam na jednom seminaru koji je držao Ivančić u Splitu. I nakon nekog vremena kad sam ušao u jednu zajednicu malu molitvenu poslušju, u meni se probudila želja za svećeničkim zvanjem. Evo vidiš, nam je isto pričao svoje. Isto nekako u tom vremenu, kad sam bio srednjoškolac, budila se želja za svećeničkim zvanjem, jer sam imao želju učiniti nešto veliko, nešto važno. Ali nisam znao što je to. I dakle, i koliko sam ja god bio aktivan u molitvenim zajednicama ili živio sakramentalno kao student i tako dalje, uvijek sam imao prazninu u životu. Idem na mise, molim Boga, ispovijedam se, živim pošteno, a sam prazan. Nije to praznina kao ona praznina koja je bila egzistencijalna praznina koju sam imao kad nisam poznao Boga, bilo sasvim drugačije. Mogao sam s tim živjeti, ali i tako je to jako smetalo. Što sada s tim? Ta praznina, dakle, nije bila praznina bez Boga, nego je bila praznina zato što nisam znao gdje Bogu služiti. Jesu, dakle, kao da sam se ukrcao na nekakav brod, dakle, kao nekakvi, kako se to kaže, brodolomci, plutali smo morem i sad me izvukao nekakav veliki brod. Ja sam se ukrcao na taj veliki brod i neću se udaviti. Imam gdje spavati, imam što jesti. Dakle, nemam što tog straha da će me more progutati.
Ali ovo me mučilo. Svi oko mene nešto rade. Svi imaju svoje mjesto. Ima mnoštvo izazova koje ja na tom brodu mogu preuzeti, a ne znam koje je moje mjesto. Često mi vjernici, dakle, tu zastanemo svoje obraćanje. Ne možemo reći da se nismo obratili, jer smo živimo sakramentalno, imamo iskustvo milosti, živimo s Bogom, ali često se ne usudimo ili se ne usudimo postaviti to pitanje, ili ne vjerujemo da je moguće da Bog za mene sada ima nešto novo. To je jedna nova dimenzija nevjerovanja. Sad vjerujem da Bog postoji, ali ne vjerujem da on za mene ima nešto novo. Ne vjerujem da on želi da ja budem sve. Ne vjerujem da imam sve neko poslanje i se možda bojim toga da bi me Bog mogao ugledati. Ima jedna slika Rembrandtova obraćanja svetoga Mateja, tako je on to vidio. Ali vidio je tako, jer je često tako vidio u životu. Isus ušao u Matejevu carinarnicu i on drži svoje mjenjačnici toj carinarnici i oborio je pogled i gleda u svoje novčiće. Zašto je oborio pogled? Da ga ne bi Isus ugledao. I često stajemo ovdje. I to je problem. To je problem Dubrovnika. To je problem i nas upravitelja. To je problem i nas svećenika. Došao sam za Kristom. Ostavio sam svijet. Ali što ako Bogu padne na pamet neka luda ideja sa mnom? Dakle, ili ne vjerujem da se on ima neki posebni plan i se bojim tog plana. I jako mi je žao gledati, dakle, pobožne, vjerne, dobre ljude kojima nije navještena punina evanđelja, neka punina. A to je služenje. A to je u ime Isusovo činiti. I biti otvoren za to da te Bog, to je prava sloboda, to. Biti otvoren za to da ti Bog smije svakog časa što god hoće i gdje god hoćete staviti i poslati. Biti otvoren za to. Dakle, biti posve ni na što ne navezan. U Ignacijovskim duhovnim vjerovima, mi smo rekli, mi su u šest, je li tako? Još ima 20 minuta. Ali vidjet ćemo koliko će sada u meni ići, pa ne su biti nešto, morat ću brzo, zašto možda neće. Ti sam sebe htio rasteretiti. Dakle, Sveti Ignacije govori nešto što se zove nenave, indiferencija, nenavezanost. Dakle, to je stanje u kojem sam spreman što god bude ishod u mojemu životu i zapravo mi na neki način, na taj način izaberemo Božji put i idemo za Bogom i živimo sakramentalno i zapravo ikad nekako u jednom času obraćeni, svi to postajemo to, svi postajemo slobodni, svi dajemo u času kad se davimo, udavit ćemo se, potonit ćemo more, mi smo spremni na sve. Kada Bog izvuče, osušimo se, operemo, najedemo se, obučemo se, nismo baš više sad spremni na sve. Upoznao svoju ženu, svog muža, dobio dobar posao, dobioš dobar status u zajednici, postaneš sakristan u crkvi, sad više nisi indiferentan. Dakle, nekako ta slika služenja, glavno služenja, često a zapravo ipak osjećaš prazninu. Često, vrlo često ti se dogodi da osjećaš neku prazninu. Ja se sjećam kad sam vratio s Filipina. Najprije ovo, dakle, kad sam odšao, dakle, imao sam tu prazninu, najprije na jedan način obratio sam se, idem k misiji, ne znam što ću sa sobom. Ništa me ne ispunja. Pa onda bio sam, dakle, bio sam, sjećam se, bio sam u Domovinskom ratu i postao sam vojnik Hrvatske vojske. Jao, to je kako nisam znao? Pa to je ono što ja želim. Služiti u domovini kao vojnik. Pa nema ništa ljepše od toga. Gotovo je. To će biti do kraja života. Ma ja sam to, vidim milion analogija. Kad bi ljudi kažu da sam, kad bio sam pred presvetim i Bog mi je pregovorio, sad ja do to križam. Koliko puta se to godi? Jedu, jao, ti si daleko od spoznanja što je volja Božja. Dakle, ja sam ljubovin, pa to je. Služim
hrvatskom narodu, vojničku odoru. Završi, ide rat kraj, završava rat. Gotovo, praznina, ma kak. Šta ću sa ratio život? Rat gotov, ja ću gasiti u čizmama vojarna, nazad vojarna, ma bježi čovječ. Skidlo se. Ja ću sad otvorio, zaposlen se u općini, šef urbanizma, oblikovati grad, uređivati parkove, ulice. Ma to je to. 3 godine, ma gotovo, nema toga ništa. Voditelj molitva je zajedno s jedno vrijeme, otvori projektni biro jedno vrijeme. Čim se otvori šansa, sviđa se napraviti dobar plan, da ću s nekim profesorima sa arhitekture otvoriti projektni biro u Posušju, urbanistički zapravo zavod, gdje ćemo mi kroz Herceg-Bosni prodavati, bit će love do krova. Oduševili se, oni hoće doli doći, njima je Hercegovina gledala kao Eldorado. Ma šta ti, nema bolje. Nije to moje praznina opet. I na koncu događa se to da ću da idem u sveće i molim ja, molim, vapim zatim, bio tu u Međugorju pod Fatata Barbarića i nagnao mene, dakle, neću sad detalje pričati, i ja odlučim moliti da vidim što trebam dalje činiti, put ići dalje u životu i u jednom času mi se zapljesne mi zapravo svećenički poziv. Takva na milost obuzne. Nevjerojatno. Nikad me takva radost nije ispunila. To je to. Ja ću biti svećenik Hristu. Doista, ja postanem svećenik. Radim uspješno svadim u Zagrebu. Jedno vrijeme služim družbi Isusovoj, crkvi služim. Nemam se šta prigovoriti. Odšao na Filipine, tamo malo vidio malo drugačiji svijet, malo bio iz Kanadi. I vratim se u Hrvatsku, dobijem zadatak, dobijem što trebam raditi. Znate što mi se događa sada? Vjerovali li ne, praznina. Opet praznina. Zašto? I mučilo se to par godina. I ja ne znam što ću. Dakle, ja mogu sada reći, baš me briga. Ja sam rekao provincijalu, evo što treba reći, ja ću raditi, to je to, s mladima se osjeku ili, ne znam, vojni kapelan ili reći, ja sam spreman to. I doista nema ništa, gdje god me stavim, ma super. Ali ja sam zapravo što je, ja sam prebacio odgovornost za vlastiti život na provincijala, a to nije fair. Nego ja moram doći ponovno se obratiti, moram ponovno doći pred Krista i postaviti pitanje, razlučivati gdje me trebaš, Gospodine. Da ponovno ući jednu nenavezanost i propitivati gdje vapi Isus u ovom svijetu danas najviše. Koji je to prostor? Dakle, ja sam ipak odgovoran za to. I dok nisam to, dakle, da sam jedno vrijeme razmišljao, molio se razmišljao, mučilo me to, da sam končio i da tu sam shvatio. Zapravo, što je to, nisam pitao što je to. I tako da sam iskomunicirao provincijalu. Dakle, ja sam na taj način, ja sam morao ponovno doći i pitati Boga gdje me trebaš. Gdje me trebaš. Dakle, nisam samo, nije mi samo dovoljno da nisam ja u grijehu. Nije mi dovoljno samo to da sam se ja spasio od potonuća ili propasti. Nego punina odnosa među mene i Boga je onda, kad sam ja njemu uvijek spreman služiti. Dakle, ja se pravo uvijek moram obraćati. Dakle, obraćanje je nešto što stalno pred nama stoji kao izazov i zapravo kad se ovdje stvari tako i više počnemo tako shvaćati ovdje i u našem odnosu prema crkvi i u odnosu prema Hrvatskoj, onda će se i naša domovina obnoviti. Nije dovoljno da sam se ja posvetio što je svojim narodom, što je svojom domovinom, kako mogu u tome sudjelovati. A to nije samo propovjedanje, to možda čak i najlakše, nego je to služenje, to spremnost na služenje. Evo, neka to bude možda da nam dosta, ipak sam vršio brže nego sam mislio. Evo, Tamara, može jedna pjesma, ali ćemo sad pomoliti da shvatimo, da malo da to provučemo kroz srce. Hoćemo da provučemo kroz srce u stvari, da shvatimo kako je, dakle, to je jedini pravi život. Onaj koji je shvatio da Bog njemu darovao život i da sada taj može što hoće, a Boga zove ponekad kad mu zagusti, taj je daleko od toga da shvati život na prvi način. I taj uvijek na putu propasti, na putu da sve izgubi, na putu da sve propacka. Pravi život
pravedan odnos prema Bogu stvoritelju je to da ja vraćam svoj život, a zapravo radost života je u tome da sam Bogu, da Bogu dario svoj život, da sam bio tako slobodi, da nađem takvu relaciju, takvu slobodu, da Bog uvijek dario sve i da Bog smije sa mnom sve. To je slobodno. Onaj ko to, ko nema takav odnos i takav stav, da bi živio u strahu. Još živi pomalo onaj stariji sin, još živi u najamništu, premda je upoznao milost Božju, ali se opet nikako sveo na status najamnika. To ne želim nikome. Imati slobodu, da Bogu uvijek sebi dajem sebe, da Bogu sebi, dajem sebe, da smije sa mnom što god hoće, da pravo u mom srcu raspiruje takvu radost. I u meni se događa takva emocija ljubavi. Ja ne mogu reći Bogu da ga ljubim, nema boljeg načina da Bogu kažem da ga ljubim od ovo da mu se stavljam na raspolaganje da sam je sve. Kad god to nisam, da se pravo zakočio ljubav. I treba mi obraćenje, treba mi obraćeno, obraćeniku, obraćenje. Tako, Matko. Matko to zna. I mnogi vas. Evo, svi smo između. Nema nikoga tko ništa od ovoga ne zna. Nema nitko, nikoga tko je do kraja ušao. Pa i sebe to stavljam. I volim za svoje obraćenje. I za svakoga od nas. Da otkrijemo tu Božju milost, da otkrijemo što je pravi život u Bogu, da otkrijemo u sebi snagu za da prezirem taj svijet, da mrzim grijeh, da se kajem za grijeh, da želim taj čisti život, neporočni život, spašenost i služenje. Ti pronalaziš narede i uzvisuješ, uzvisuješ narede. Ti si došao na ovaj svijet kao grešnika, ne zbog pravila, zbog bolesnih, ne zbog straha, zbog probanih, a ne zbrinuti. Zbog ostavljenih, a ne zbog načinjenih. Zbog nevjernika, a ne zbog vjernika. Dotakli, Gospodine, moje srce, odagnaj moje zablude, moje predrasude, moje strane. Hrabri me, Gospodine, da čeznem i trajam, čeznem tvoju ljubav i tražim, da čeznem za tvoju milost i hoću, milost i hoću. Ohrabri me, Gospodine, da tražim život u tebi, u punini istine, u punini radosti. Ohrabri me, Gospodine, da povjerujem da mene zoveš, da zoveš na svoj plan, da baš sa mnom hoćeš izvesti neko djelo. I ne daj mi da prestavim to tražiti, sve dok ne dobijem. Jer mojom srcu ništa ne treba tome pomoći. Da mi ti ugledaš, da mi ti hoćeš, da mi ti trebaš, da mi ti zoveš. I da s tobom provodim svoj život u svim svojim zaboravio sam reći, ispovijed danas nismo organizirali, ali sutra ćemo organizirati ispovijed nekako i negdje i to ćemo javiti kad vidimo, kad to uredimo. Evo, ovdje ostajemo, pripravljamo se za svetu misiju.
to ovdje vješiti. Neko koji je čitači, Marina će čitati ovo. Let go.